Znači, moraju znati da u izradu svega ovoga unešeno je najprije puno vremena. Vrijeme nekad koje i nemamo baš na pretek, unesemo se srcem, unesemo se, znači, ja inače posao koji radim, ja volim ga raditi, dati cijelu sebe tome. I mislim da bi svako ko to nosi treba ocijeniti malo to. Nije to samo komad nakita, to je kad kupite nešto, kupili ste dio nečijega života, dio nečijeg truda. I trebalo bi to nositi sa srcem. Jer ja sam se srcem uključila u ovaj posao, već znate svi od početka. Ali na prvom mjestu mislim da je najbitnije obitelj, ljubav, da bi trebalo svak da se posveti maksimalno koliko on može. On je njemu rekli to, onda njoj rekao svojoj ženi, Marijana, sad moramo i za sestru izdvajati novca da mogu prehraniti djecu. I meni je to tek došlo možda prije godinu, dvije dana, da to nikad nisam ispričala, jer ja uvijek razmišljam o svom životu. Kako se razvija, kako živim, kako rastem u vjeri sa svojom djecom. Sad želim tu poveznicu staviti, ako neko želi nekome nešto iskreno, iz srca, iz prave ljubavi, to će Bog dat nekako, to Bog samo zna, moramo Bog prepustiti, jer kroz ljubav moga brata, kroz želju da pomogne meni, mi smo dobili da radi nove narukvice. Ja sam to uvjerena, to je samo Bog, samo Bog. Vjerujem da ljudi koji moraju osjetiti bar dio te ljubavi koja je utkana u taj posao. Neki ljudi rade neki posao čisto iz neke potrebe, što moraju raditi, što moraju od nečega živjeti. Naravno, bez novca danas se ne može. Ja sam ovaj posao počela raditi iz ljubavi jer ja volim raditi inače svojim rukama. Druga stvar, počela sam to raditi jer sam ostavila siguran posao koji sam radila nekada u butiku da bi se posvetila obitelji. Su djeca bila mala, tada kad je to bilo, to je bilo, ja mislim, Marin 7, Draga 9, ti 11 godina, oni su sa mnom radili narukvice po noći, kad smo imali vremena po danu, i bilo nam je puno lakše. I evo, sad su oni na fakultetu, Marin moj će sad ići na fakultet. Trudimo se maksimalno. Želim ljudima poručiti da budu velikog srca, da nemaju straha, jer vrag šalje strah, da imaju veliku ljubav, veliku želju za dragim Bogom i dobro činiti ljudima i da ne moraju imati strah što sad to nisu učinili. Ima vremena, kroz život se razvija i vjera i sve.